Cijeni gledatelji, još jednom lijep pozdrav igrači Slave u slačionici, ali sreli smo ovdje čovjeka koji nažalost nije mogao večeras igrati, ali sasvim sigurno je prestan. Niko, kako si ti vidio utakmicu? Pa odlično, bili smo dominantni cijelu utakmicu, puno bolja momčad i zasluženo pobjeda. Koja je to razlika, Grčka, Gruzija, one muke, sad ova zaista briljantna utakmica? Je briljantna utakmica, super posložena, super odigrana i s prve minute dobro i krenula nas je i sa ranim golom, ali smo igrali stvarno na tragu najboljih naših utakmica. Zaista su svi oduševili. Niko, da bi podbacio, vezna linija briljantna. Posebno je Bilić nahvalio napadače koji da su davili ove zadnju liniju. A jesu, mislim da su Manđa i Ola odradili veliki dio. Pa na cijelom momčad mislim da danas nemaš nikoga istaknuti, nego su svi stvarno bili ko jedan. Stvarno smo odigrali utakmicu na koju smo morali odigrati da bi pobjedili ovdje, pogotovo s 3:0 i mislim da smo svi presretni. Je li to sad gotova priča ili se ipak treba paziti utakmicu u Zagrebu? A ja mislim da je gotovo, ali se uvijek mora paziti u sportu, u nogometu, pogotovo sve moguće, ali vjerujem da smo napravili ogroman korak na odlasku na Europsku. Niko, hvala ti, sretno. Cijeni gledatelji, hvala i vama, evo toliko iz Istanbula.